Zaprešički dječji vrtići u suradnji sa Školskim sportskim savezom Zaprešički kraj priredili su 20. sportske susrete Maslačka i Vrtuljka. Nasljeđujem jednu dugogodišnju priču, jako lijepu za našu predškolsku djecu, u kojem zapravo imamo priliku njegovati važnost kretanja, vježbanja, a time i sporta. I drago mi je što moram i želim ovom prilikom zahvaliti školi Antun Augustinčić koja nam omogućuje, jer smo u blizini, dvoranu njihovu kao prostor koji možemo koristiti za naše vježbanje i naše odgojiteljice odlaze tamo s djecom provoditi satove tjelesnog vježbanja, budući da naš stari centralni vrtić nema taj prostor. To je jedna tradicija hvale vrijedna. Može se znati po tome da tu imamo i roditelje koji su tada bili preškolci pa su došli bodriti svoju djecu. Znači, to je za nas veoma bitno kako za naš vrtić Vrtulja, tako i za Maslačak. Bio je ovo dan ispunjen sportskim duhom i druženjem. U sportskoj gradskoj dvorani okupili smo stvarno, ja mislim, preko 200 djece. Ovako pune tribine roditelja koji prate svoje mališane, koji danas završavaju naš vrtićki status, sutra su nam već školarci i moram izraziti stvarno zadovoljstvo da se od najmanjih nogu bave sportom, da uživaju, da se nadmeću, jer sutra ih čeka neko novo nadmetanje u nekim novim životnim formama. Želim im svima puno sreće i uspjeha, nek pobjedi najbolje jer netko uvijek mora pobjediti, ali ovdje su rezultati najmanje bitni. Dobri smo bili od Maslačka i obožavam kada smo na pobjedi. I tako volim od kada pucamo loptu, tako jako i zabili smo golove. A je li važno pobijediti? Da. U dvorani Zaprešičkog rekreacijskog sportskog centra nije nedostajalo zastavica i plakata podrške u odgojnim skupinama kako Vrtuljka, tako Maslačka. U rukama su se također mogli vidjeti natpisi poput "Zdrav duh u zdravu tijelu". Pred večer kad ja prođem Zaprešićem ili gornjim ili donjim, malo je djece na igralištima, malo je djece na ovim prekrasnim parkovima koje sad zapravo igrala imaju u Zaprešiću. Mene srce zapravo boli da se to ne koristi. Znam da su roditelji umorni, znam da je došlo razlika između prije 20 godina i danas. Roditelji rade drukčiji tajming radnog vrijeme posla imaju, dolaze kasno. Sad samo da još idu s djecom van. Ma ne, umorni od poslodavca, od svega ostalog. Znači, kompletno društvo se od 20 godina do sad promijenilo na uštrb etoga zdravlja djece, a i osobnog zdravlja, kad roditelj s njima bude u prirodi ili negdje drugdje i sebe i svoje ovoga tijelo i svoju ovoga neurološki sistem poboljšava. E, to je razlika. Zato je bitna uloga vrtića da im se od malena usadi taj sport. Da, je, bitna je uloga vrtića. Lijepo je da to organiziramo, da razvijamo sportski duh kod djece. Ta sinergija grada i naših javnih vrtića je jako dobra. Evo, imaju, ja bih rekao, vrlo primjerene i dobre uvjete za svaku sportsku aktivnost. A onda na početku svake pedagoške i školske godine na takozvanom sajmu izvan nastavnih aktivnosti predstavljamo čime se sve djeca mogu baviti u sportskom smislu u našem gradu. Kategorije u kojima su se polaznici dječjih vrtića natjecali jesu mali nogomet za djevojčice te za dječake, štafeta, potezanje konopa i poligon na 20 metara.